Sad.
Ja sam vas savjetovao, međutim, vi savjetnike niste voljeli. Šuajba Leisela, prije nego će njegov narod kazna znači, napuštavši ga ili napuštavši ga, upućuje im također posljednu poruku, posljednje riječi i kaže im, Bila fetavella anhum wa kvala ja kavmi lakad aklatukum risalati rabbi wa nasahtu lakum fe kejfe asa ala kavmi kafirin sallaka barbatim. O narode moj, ja sam vam poslanice svoga gospodara dostavio. Ja sam vas savjetovao, pa zašto i kako da tugujem za narodom nevjernim? I naš Resulullah sallallahu alejhi ve sellem kao pečat svih vjerovjesnika i poslanika idaše ovom stazom, stazom savjetovanja i pružanja savjeta. Svih 23 godine koliko je trajala objava Kur'ana, on je proveo pružajući savjet svoga umma i praktično pokazivao da je Islam vjera savjeta. Međutim, sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije se zadovoljio time što je praktično pokazao kako Islam jeste u stvari savjet, već je to i verbalno potvrdio, ponavljavši tri puta u jednom predanju, u jednom hadisu, u vjerovjesničkoj tradiciji etinum nasiha, etinum nasiha, etinum nasiha. Vjera je savjet, vjera je savjet, vjera je savjet. Prema tom savjetu i prema savjetovanju čovjek se može postaviti na savjetan način. I Allah Dželešanu u Kur'anu Kerimu spominje ta dva načina, ta dva puta, ta dva postavljanja, ta dva modela ljudi u njihovu stavu prema savjetu i savjetovanju, pa kaže obraćajući se vjerovjesniku sallallahu alejhi ve sellem, فَذَكِرْ إِنَّ فَعْدِذِكَ Allahu poslaniče ti upominje, ti podučavaj, ti savjetuj, jer opomena podučavanje, savjetovanje će zacijelo koristiti, ali ne svima. Kome će koristiti i ko će se dozvati? Kaže uzvišeni u nastavku sa jed zrke u men jaša. Odazvat će se, primit će, prihvatit će onaj koji se Allaha boji. Vojete ženu neku hrvi nešpa, a okrenit će se, odbit će, neće prihvatiti onaj nesretni. Dakle, ili jedno, ili drugo. Ili si vjernik, ili si nesretni, trećega nema. Kod primatanja savjeta i savjetovanja čovjek ne treba gledati po svaku cijenu da taj koji ga savjetuje bude znaniji od njega, da bude stariji od njega, da bude iskusniji od njega, da bude pečeniji od njega, ne naprotiv. Taj savjet vrlo često može doći od onoga koji je u svemu za manje ili više od tebe. Pa se u tom smislu prenosi kako je neka delegacija došla kod halife, čuvenog pravednog halife Omera ibn Abdul Aziza i kaže ispred sebe su kao glasnogovornika, kao predvodnika, kao nekoga ko će zastupati njihove interese kod halife, ostavili jednog dječaka, mali dječak. Pa je halifa u čuđenju pitao, pa Bolan kaže, mi odrasli, stari ljudi, iskusni, vjerovatno ima i učeni među vama, i kaže ti, isturili ispred sebe dječaka da zastupa vaše interese, da govori ispred vas. Naravno, nisu ga slučajno isturili i nisu ga slučajno postavili da zastupa njihov interes, pa je dječak progovorio, vladaru pravovjernih
sam ja manji od kupavca, Hudhuda. Niti si ti veći od Sulejmana, Alejhiselam. A taj Hudhud, taj kupavac, mali kupavac, dolazi Sulejmanu, Alejhiselam, i kaže mu: E hartu primaren pohjet vidi, ja sam saznao ono što ti ne znaš. Ja sam saznao ono što ti ne znaš. A vladar pravovjernik da je sve u godinama u muslimanskoj državi ima toliko muslimana koji su preči da budu halifa nego ti. Šta bi mu to? Nisu. I nemoj se limiti da savjet primatiš od mlađeg od sebe. Da ga primatiš od neučenijeg od sebe, neuglednijeg od sebe, neškolovanijeg od sebe, neispečenijeg, neiskusnijeg od sebe. Ne mogu se čak limiti ni da sami privatiš od griješnika, čak i velikog griješnika. Prenosi se da je nakon što je zatvoren zbog odbijanja da promijeni svoje mišljenje o jednom važnom teološkom pitanju, ima Ahmed ibn Hanbel, radijallahu anhu, u ćeliji, kaže, bijaše sa kriminalcem. Kriminalac. Ima Ahmed je bio pod strašnim torturama. Svaki dan su ga pričavali. I gotovo da je klonilo duhom. Pa mu ovaj kriminalac kaže: Imam, znači ti zašto su mene zatvorili? Čovjek mi kaže: ostavio u povjerenje veliko glavu. Ja sam to prihvatio. Zakopao sam to na mjesto gdje niko nije vidio. A kada je ovaj čovjek došao da zatraži povrat svoje glavu, ja sam zanikao da išta kod mene ostavio. I svaki dan oni mene udaraju, pišuju da priznam da je to glavo kod mene, a ja sam guran. I ja sam guran na putu šeitana, na krivu na putu, u zabludi, kako ti imam u te treba da se guraš kad znaš da si 100% u pravu, kad znaš da si istinu. Pogledajte kako je Allah Dželešanu spustio mudrost, savjet u kriznom trenutku i pojačao tu imama Ahmeda i Mehmeda, kako to tako biti. Da, Allah Dželešanu nekada spusti mudrost i na jezik. Molim Allaha Dželešanuhu da nas učini od onih koji će savjet slušati, koji će savjet primati, i da nas učini od onih kojima je moto u njihovu odnosu prema savjetu